Ja sam mali princ. Živim na asteroidu B612. Jednoga jutra na mojemu planetu rodila se ruža. Kako si lijepa! Znam. Rodila sam se istoga trena kao i sunce. Bila je lijepa, ali i razmažena. Morao sam poći u svijet kako bih upoznao samog sebe. Lutao sam od planeta do planeta i susreo čudne likove. Stani, budi moj podanik, sudit ćeš samome sebi. Odrasli su zbilja čudni. Ja sam poslovni čovjek, nemam vremena za gubljenje. Posjedujem milijune zvijezda. Odrasli su zbilja čudni. Ah, kako sam lijepa, svi mi se dive, plješći mi. Odrasli su zbilja čudni. Ja pijem da zaboravim, jer se zdravim što pijem. Odrasli su zbilja, zbilja čudni. Uskoro stižem na zemlju. Ja imam žalac koji te može vratiti tvojoj kući. Samo se opusti. Vrijeme koje si utrošio na svoju ružu čini ju posebnom i jedinstvenom. Samo se srcem dobro vidi. Ono bitno, oku je nevidljivo.